Tu smo na dijelu gdje je kao tek lagani start, a mi smo za start umrli već. Evo kažem ima kako ko. Nakon hodanja 40 minuta mogu nas ručiti kao start, ali ipak nije bio start Ferrate. Znači, uzmeti težišće, još smo ovdje na početak tek Via Ferrate. To je tu. Ovdje je Tunga. Kombinacija penjanja, nema planka, idemo lagano. Evo ga, 120 metara, dužina, vidite širinu.